Miro Gavran je svojevrsni književni fenomen. Naime, malo koji autor dobio je s njemu posvećen kazališni festival u inozemstvu. A kazališni festival posvećen Miri Gavranu od 2003. do 2009. godine pod nazivom Gavranfest je djelovao u Trnavi, u Slovačkoj. Od 2013. se održao u Krakovu, a od 2016. djeluje u Pragu. Rezultat je taj Gavranfest njegove ukupne književne produkcije koja broji 50-ak kazališnih komada, 10-ak romana i knjiga za djecu i mlade i jednu zbirku priča. Ukupno su njegova djela prevedena na nekih 40-ak jezika, objavljena u nekih 300-tinjak izdanja u različitim zemljama. Procjena je da je njegove kazališne predstave ukupno vidjelo više milijuna ljudi. Za sav svoj rad on je dobio niz nagrada, od kojih ističemo najveće europske. Nagradu Central European Time 1999. godine, koja se dodijelio najboljim srednjoeuropskim piscima za njihov ukupan opus, potom nagradu Europski krug iz 2003. godine za afirmaciju europskih vrijednosti. Konačno, 2018. godine dobio je Zlatni orden za zasluge u Republici Austriji ukazom predsjednika Republike Austrije. Kafkin prijatelj je vrlo kratak roman Mire Gavrana koji govori o dva prijatelja i dva pisca, Maxu Brodu i Francu Kafki. O njihovom prijateljstvu, o njihovim ljubavima, o uzajamnim utjecajima, razočarenjima i prijevarama, konačno o turbulentnim vremenima u kojima se to prijateljstvo i ta dva života odvijaju. Roman je nastao na temelju poznatih izvora i probiranjem činjenica iz njih, te dodavanjem, naravno, spisateljske mašte. Roman se zbiva od 1903. do 1924. godine u Pragu, a završava 1953. godine u Tel Avivu. Kada je roman dobio nagradu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti za najbolji roman godine, obrazloženje reklo da ga krasi. Visoko odnjegovan standardni hrvatski jezik, kronikalni stil te pokušaj rekonstrukcije djelatnosti naslovnih likova s obzirom na njihove nepoznate, skrivene ili brižno tajene psihičke osobine. Hladan vjetar Svrtave zavlačio im se u kosti. Šećući Višegradom, suzvisine su promatali Prag. Mladi studenti su nalikovali na prerano sazrele dječake koji unatoč nepostojanju životnog iskustva uspješno glume zrelost. Upoznali su se prošle jeseni u čitaonici njemačkih studenata i od tada su bili nerazdvojni. Škrto proljetno sunce odbijalo se od mramornih nadgrobnih ploča pokraj kojih su prolazili. Blizina groblja na kojem su pokopani uglednici iz prošlih vremena kao da je njihovu razgovoru pridodavala dodatnu težinu. Svaka napisana knjiga odbljesak je života kojim je živio njezin autor, reče Max. Sve što je napisano, izmišljeno je. Stvarno se ne pokorava riječima, uzvrati Franc. Bilo je to 1903. godine. Max je posjedovao više talenata. Volio je svirati, komponirati, pisati priče, novinske članke, nadmetati se u govorništvu. Množina njegovih interesa zbunjivala i njega samoga, kao da je zbog svega toga teže mogao ustvrditi što želi postati u maglovitoj budućnosti. Širina njegove naobrazbe bila je neupitna. Svojim odgovorima često bi zadivio profesore. I pored toga, mladić je osjećao da njegov samo godinu dana stariji prijatelj Franc ima čvršće stavove od njega. Krhko Francovo tijelo bilo je utočište radoznalom duhu i dojmljivoj osobnosti kojoj se Max istinski divio. Franceve su misli uvijek bile jasne i sugestivno izrečene. Nikada nije izgovarao tuđe rečenice. Nije se razbacivao riječima. Za površnog promatrača Franc je bio povučen, nesiguran mladić, nespreman za praktični život. Za Maxa je on bio osoba koja ima svoj svijet i kojem je vanjska stvarnost samo smetnja. Književnost ih je povezivala. Strastveni mladi čitatelji potajice su sanjali o danima kada će postati književnici. Ispisujući prve kratke priče, otkrivali su ljepotu stvaranja. Pohvalne riječi najbližeg prijatelja u to su vrijeme imale sudbinsko značenje. Bili su Židovi. Max je vjerovao, Franc je sumnjao. Max se osjećao odabranim za veliko duhovno putovanje. Franc se osjećao napuštenim.
Njihovi razgovori o Bogu i vjeri nerijetko bi završavali uzajamnim nerazumijevanjem. To je bio razlog zašto su tu temu izbjegavali. Kada bi joj se nakon dugo vremena ipak vratili, činili su to poput leptira koji ne mogu odoljeti privlačnoj moći pogubne svjetiljke. Francov otac, Herman Kafka, bio je trgovac na veliko. Sin bi ga čuo kako jednom kupcu govori da je Nijemac, drugome da je Čeh, a trećemu da je Židov. Svima je govorio ono što su željeli čuti. To je za posljedicu imalo da njegov sin sebi nije znao odgovoriti na pitanje tko je u istinu. Bili su poput dvoje zavjerenika. Noć se već spuštala na prag. Činovnici su sat ranije napustili ured, a oni nisu prestali govoriti o Francu. Povezivala ih je ljubav prema osjetljivom mladiću i strah da bi ga mogli izgubiti. Max je govorio o tome koliko Francu znače književni svjetovi onih pisaca koje je bezrezervno volio. Pokušavao je objasniti začudnu ljepotu koju posjeduju kratke priče njezina sina. Max je znao da su pisanje i čitanje presudna uporišta Francova života i da nitko, baš nitko, pa ni njegov otac ne smije to podcjenjivati. Pokušavao je na diskretan način objasniti Juliji da njezin tankoćutni sin u roditeljskom domu ne smije doživjeti nikakvo poniženje. Takvo što moglo bi postati nepoželjnim poticajem samoubojstvu. Tako se bojim da Herman ne kaže pogrešnu riječ, da ga ne povrijedi. Njih dvojice su posve različiti. Strah me da ne izgubim sina zbog nepromišljenosti i grubosti. Pokušajte s mužem razgovarati da uznastoji na samokontroli. Ha, ne sluša on nikoga. Teško se obuzdava. Toliko je puta već bio grub prema Francu. Vrijeđa ga i omalovažava, kao da je razočaran time što naš sin nije drukčiji. Ne usudim se ni pomisliti što bi Franc mogao učiniti kada bi ga Herman sljedeći put povrijedio grubom riječju. Tako je teško živjeti u stalnom strahu da bi odjednom je Julija zaplakala. Kroz svoje jeca je kao da je oslobađala tugu koja se u njoj taložila proteklih dana. Plakala je sve jače i jače, ne uspijevajući doći do daha. Max je bio zbunjen tom navalom nekontroliranih emocija. Nije znao što učiniti i kako pomoći nesretnoj ženi. Izvukao je rupčić iz džepa svojega kaputa, te ju pristupio na korak. Julija krenula prema njemu s namjerom da uzme ponuđeni rupčić. Ali se u tome trenutku sve u njoj slomilo. Obuzela ju je nova navala plača. Poput preplašenog djeteta potražila je utočište u njegovu zagrljaju. Naslonila je glavu na Maksovo rame, bezuspješno pokušavajući obuzdati jecaje. Biće sve u redu, bit će sve u redu, ponavljao je Maks držeći neutješnu ženu u naručju. Nježno je desnom rukom dodirnuo rame. Očutio je toplinu njezina tijela, ali i izbočine njezinih krupnih grudi. Njezini drhtaji prenesoše se na njega. Bilo mu je neobično da u svome zagrljaju pruža utočište zreloj ženi u čiju duševnu snagu nikada nije sumnjao. Nježno ju je privio uza se, dopuštajući joj da na taj način osjeti zaštitu i utjehu. Kada se napokon uspjela primiriti i obuzdati svoje uzdisaje, lagano se izvukla iz njegova zaštitničkog zagrljaja. Još dugo potom ostadoše u šutnji, iznenađeni onim što im se upravo dogodilo.